Молодец! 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 Не душу! Kažu da je najsretniji onaj čovjek koji je učinio sretnim najviše drugih ljudi. U svakodnevnom životu bezbroj ljudi izabere da se odrekne svog slobodnog vremena kako bi pomogli drugima. Bilo da se radi o pomaganju starijima, spašavanju napuštenih životinja, ljudskih života ili pomaganju nekome da riješi određeni problem. Dobrim djelima svjedočimo svaki dan. Biti dobar i sretan čovjek nije teško, potrebno je samo malo volje i briga za ljude oko sebe. A da dobar čovjek nije teško biti, zna i Almir Tursunović iz Tinje u Srebreniku, koji se već dugi niz godina bavi pomaganjem drugima, odnosno, kako to on kaže, činjenju dobra. Kaže da nije bitno samo nekoga materijalno obezbijediti, nego i posjetiti, obradovati, ali i uputiti lijepu riječ. S Almirom smo posjetili porodicu u Špionici koja živi u maloj kućici. Porodicu sa troje djece sa posebnim potrebama ne obilazi niko osim Almira. Vidjevši ga na ulazu u dvorište, djeca su istrčala iz kuće radujući se što ih je on došao vidjeti. Almir kaže da nije samo potrebno obići porodice koje nemaju financijskih sredstava, nego i one osobe kojima je najviše potrebna ljubav. Nije ovo sve što ja radim da je to humanost, jer ipak humanost je, po meni, su osobe koje rizikuju svoj život da bi spasili drugi život. A ovo sve što ja radim, to je ipak, može se reći, činjenje dobrih djela. Djela znači onako kako je neko to i objavio i propisao. E to ja ono radim, znači volim, vidjeli ste primjer kako se djeca obraduju, znači nije potrebno samo obići porodice tamo koje imaju, odnosno koje nemaju, nego baš i porodice i koje imaju. Evo ova djeca, na primjer, imaju novčanu naknadu tu za invalidnost, ali kako oni imaju za svoju invalidnost, tako imamo i mi naknadu za svoju sposobnost. Njima je potrebna ljubav. Oni se ne mogu izvesti, u tržni centar, u igraonu, da budu, da vide ljude, da vide djecu, nego jednostavno su u ovom zatvornom prostoru, jer s njima je teško vladati, ipak je to troj djeci. I oni često, 4-5 godina, posjećujem i vidjeli ste koja je to radost. Ovom posebnom misijom se bavi nekoliko godina, a sa objavljivanjem svog rada javno na društvenim mrežama počeo je prije 7 godina. Almir kaže da je pomaganje drugima njegova dužnost kao čovjeka. Pa možda od rođenja, a ono javno da sa objavama, ja mislim da će sad negdje oko 24. februara biti 7 godina. Znači, zaista radim na takav način, iako se to nekome ne sviđa, ali vidim da je to uspješno, slikovito. Putem i kraćeg snimka objavim, ne spominjem ni imena ni mjesta, a obišao sam znači mnoge kantone, objavim i oni koji to vide, znači ljudi me pitaju gdje se nalazi i cilj mi je da oni sami idu. I znači sve ovo što radim, zahvaljujući mojim prijateljima koji sam stekao putem društvenih mreža, pošalju novac, ja odnesem toj porodici ili kaže odnesi toj porodici koju ti smatraš i tako to ide. A inače, glavno je finansiranje lično, od mog ličnog dohotka, gdje vam slobodno mogu reći da ja nisam neki milionaš i bogataš, moja lična primanja su prosječna federalna plata, moje jelo, to svi znaju da je od 5 večeras pa sutra do 5. I zašto sam uvijek, kaže, nasmijan i tako, i često mi znaju reći ti si sjajko, oči ti sijaju, pa moraju sijat kad moje vrijeme počne, odnosno moj dan počne u 4:30. Napravim sebi kahu, higijena, a to sad ne da se hvalim, pomolim se Bogu, dođem prije na sat u Srebrenik, u kafić, u Rio, gdje popijem sa svojim prijateljima kahu i u 7:30 ulazim u zgradu. I pa moram biti nasmijan, znači putujem busem, ne spavam busu, znači već je za mene prošlo 30 minuta. Tako da budem uvijek nasmijan, a ne da ono spavam, da idem s autom, pa strči na posao, 5 minuta ti treba do posla i onda budiš nervozan na poslu.
neću da sad imenim, svi to znaju, neću da dersim, neko je objavio kako mi smo obavezni kao ljudi, a svi smo dobili, znači, po rođenju istu ideju, hoću reći šansu za život. Da li je to sad u vaspitanju roditelja pa da ostaneš dobar, ili je to Bogom zaista ostalo u tebi, ali mi smo obavezni da se pomažemo, a ne da uživamo danas, da se tračamo, da se, ako je neko obučen lijepo, pa evo iskreno ću vam reći, ja danas nosim kravatu zbog posla, a to je za mene kultura. Lijepim oblačenjem, ponašanjem, ti predstavljaš kulturu svoje države. Evo pogledajte, primjer ću vam samo uzeti Japanci, ali nose svi krojene hlače, bijele košulje, kravate, niko ne zna se šta radi. Uzmite primjer djeci u Velikoj Britaniji, sva su djeca obučena u istom. Ne zna se da ti nosiš patike od 300 eura, ona i od 10, znači, ne zna se ko je bogat, ko je siromašan, međutim, u nas je to obrnuto. Majke voze djecu ili otac sa džipom u školu, pa ono dijete koje nema vidi, pa ono, jele, će biti tužno, žalosno, zašto ona ima, zašto ona ima, jete. A mislim, moramo imati podjednako, trebali bi imati. Kako i sam kaže, najveće zadovoljstvo mu je kada svojim radom podstakne druge ljude na činjenje dobrih djela. Ja sam izuzetno, sad vam kažem, zadovoljan. Mnogi koji nikada osobe nisam vidio putem društvenih mreža, i sa mnogim su lično dolazili i upoznali me da sa mnom popiju kahu, da obilaze. Vidim da mnogi to isto rade. Neću sad ništa govoriti o tim udruženjima, to je nešto drugo, ali obilaziti pojedinačno i lično svoje davati, to je zaista, to bi trebali svi raditi. S obzirom da se humanim djelima posvetio duži niz godina, teško mu je bilo izdvojiti neku situaciju koja ga je posebno ganula. Ipak, Almir kaže kako u svakom radu, tako i u činjenju dobrih djela, postoje situacije koje ga posebno rastuže. Za mene su sve prijatne, mislim, kad obilazim te nane i koje imaju i koje nemaju, i tamo sve te osi, oni kažu, a iako budim prije možda na 2-3 dana, ja sam sinoć tebe sanjala, otkad te nema, da li si ti nama živi, da li si zdrav, nije to bitno, ono, hedije što poneseš ili što daneš para, tako. Ali kad odeš na vrata, odjedno samo ti komšnica kaže, ona je umrla, bila je juče dženaza, bila je prekuće i tako. A ovako, mislim, evo vidite, ovo djeluje emotivno, ali kad bi ja išao pa plakao, a ne radovao se s ovom djecom, onda nisam ništa postigao. A ima tu puno, mislim, gdje me pogodilo srce, kao što je to gubitak ova dva djeteta koje sam ja lično pustio u kabur, to je ono djete koje je brat ga utušilo na lukama, pa je kroz 4 godine drugo djete se ugušilo u požar, vama je to vjerojatno poznat. To mi je bilo teško, spust u zemlju, voda, pa razmišljaš, pa ja bi za njim otišao. To mi je najteže palo, ali šta će, život je takav. Valja ići dalje. Slobodno vrijeme Almir provodi u prirodi baveći se poljoprivredom. A u razgovoru nam je otkrio i da vrlo rijetko gleda televiziju i da svoje slobodno vrijeme, pored pomaganja drugima, provodi i usvajajući nova znanja i vještine. Pohvalio nam se kako izrađuje cvijeće, kako je neke poslove na kući, ali i oko kuće napravio sam, gledajući klipove na YouTube kanalu. Kaže, sve se može kada ima volje. Iako nikada nije razmišljao o poslovici da se dobro dobrim vraća, vjeruje da ipak ima nečega u tome i da su najveće dobro koje mu se vratilo njegova djeca. Moje radno vrijeme počne u 7:30 do 4 sata, posle 4, znači, idu posjete, subota i nedjelja, ako to ima više posjeta, i ako je to van opštine Srebrenik, znači ako je drugi kanton, odim i čitav dan, ali opet sve nadoknadim ono što volim, a to je poljoprivreda, to je životinje, volim cvijeće. I evo za kraj, kažu, dobro se dobrim vraća, da li vjeruje tu? Nisam o ti nikad razmišljao, ali
Možda, da. Da li ovo što sam ja ovaki, opet vam kažem, treba čovjek proći to, pa vjerovat u ovo. A ja sam to malo jednim dijelom prošao od 92. do proklete te 95. gdje imam sad troje djece, dvije kćerke, gdje sam ih hranio golubovima. Pa oni sad kad se sastanu, pričaju o tome, ali eto, nije sad da se hvalim. Imam jednu kćerku koja je doktorica, neću reći da je prosjek je iznad 9, neću reći da je 10. Nije imala ovdje posla, ali eto, da ne ispadne, prelazimo sad u politiku. Srećom, zadovoljna, sad je u Njemačkoj dječji hirurg, tako da i ona u tome finansira. Imam drugu kćerku, imam sina, svi oni finansiraju. A da li se sad to, možda se i vraća, a u tim uopšte neće da se optereći. Ja mnogi kažu, i hoću da reći to, da ovim dijelom kojim ja radim, koji svi trebao da radimo, nije da ja sebi otvaram neka dženevska vrata. Vjerujem u neku silu, ali jednostavno ovo ću nastaviti sve dok sam živ, jer osjećam to u srcu, potrebu i tako i odmaka. Ko je naučio, naučio. Almir kaže da će nastaviti sa trenutnim radom jer osjeća potrebu da druge obraduje i pomogne. A mi se nadamo da će vas Almirova priča podstaći da i vi činite dobra djela.